dragi naši najmlađi i vi nešto veći, dobro nam došli u još jedno izdanje dječje emisije Mali svijet. Ostanite s nama i pogledajte što vam donosimo u sljedećih 25 minuta. U općini Marčana u ponedjeljak započela je nova avantura jer su dobili novi vrtić. U utorak smo bili u Pazinu, gdje je u prostorijama pazinskog vrtića održana predstava Domaće od malih nogu. Općina Marčana broji veliki rast novorođenih, pa je tako i potreba za mjestom u vrtiću velika. Gradnja nove zgrade vrtića počela je krajem 2019. godine, a kroz naš program mogli ste i pratiti radove. U ponedjeljak na veliko zadovoljstvo posjetili smo novu zgradu vrtića te provjerili kako ona izgleda te kakve će sada sadržaje imati u Marčanskom vrtiću. Više o samoj gradnji i projektu, ali i kako se danas osjeća, upitali smo načelnika općine Marčana, Predraga Pliška. Veliko zadovoljstvo pretpostavljam na veliko zadovoljstvo roditelja, djece, ali naravno i vas koji ste uključeni u ovaj proces, što vjerujem puno znači za cijelu općinu Marčana. Što reći danas, prvi dan, novi vrtić? Pa izuzetno smo zadovoljni da smo pustili u rad novi vrtić. On se znači gradio se negdje od kraja 2019. do početka ove godine i sad smo ga stavili u funkciju. Ukupno će biti naravno četiri skupine, odgojne skupine, svaka ima po 60 kvadrata svoga prostora. Inače sam vrtić je na parceli od 3600, skoro 700 kvadrata. Od korisnog prostora je 995 kvadrata, tlocrtno je negdje 987 kvadrata vrtića. Dosta je bila zahtjevna građevina, međutim sve smo to uspješno priveli kraju, evo, na zadovoljstvo svih. Reakcije su stvarno izuzetno povoljne, to je jedna odgojna cjelina tu uz osnovnu školu Marčana, tako da očekujemo da će biti još dobrih vijesti u budućem. Jako lijep prostor iznutra, veliki prostor izvana. Kako je zapravo opremljen ovaj vrtić, po kojim možda standardima? Znači po najnormalnijim standardima, nije ništa ekstra, nego sve to po normalnim standardima koji treba biti po kvadraturi za djecu. Ulazni hol je velik, to je jedna polivalentna dvorana koja će se koristiti za druge svrhe, od naravno sve više manje za djecu, od razno raznih priredbi do, ne znam, do večeri, do razno raznih drugih nekih ili seminara ili što god treba za društvenu djelatnost. Svakako treba spomenuti da bi ovo bio veliki plus i bez ove neizazovne i teške godine, ali u ovoj situaciji kada nas je stvarno korona svih pokosila, poremetila planove, na vrijeme je uspješno sve napravljeno kao što je bilo zacrtano. Mi nismo prekidali radove za vrijeme korone pa ni sada. Jedino što nismo napravili, a to je pompozno otvaranje tog vrtića, međutim ako to mjere budu dozvoljavale, onda ćemo to naknadno uraditi, a za sad smo, evo, danas je prvi dan vrtića i ja se nadam da se svi ugodno osjećaju. Apsolutno, možda treba spomenuti da namjerno niste odabrali neko pompozno otvaranje, sa razlogom. Pa upravo zbog toga i nismo, zbog straha i zbog mjere opreza nismo htjeli to, ne znam, tu okupljati, jer znamo da bi bilo jako puno ljudi, to je sigurno. Pratili smo vas u gradnji od nekih početaka na programu našem, pričali smo s vama, znam da ste bili uključeni u svaki korak, u svaki pedalj vrtića i za vas osobno vjerujem da je ovo veliki uspjeh. Kako se vi sad osjećate nakon svega kad stvarno gledate tu predivnu zgradu, predivan vrtić i osmijehe na dječjim licima? Pa vjerojatno nisam ni ja još svjestan svega toga, jer ovo je jedan stvarno kapitalni projekt koji je u mom mandatu započeo i napravljen. Realno, znači, tu je još sljedećih 100 godina taj vrtić. Zadovoljstvo nije skrivala ni ravnateljica vrtića Vrtuljak Klara Lukašić-Bujić. Od nje doznajemo i kakve će nam sve nove aktivnosti pripremiti sada kad za to imaju odlične uvjete. Nalazimo se ispred novog vrtića, ispred novog znaka dječjeg vrtića Vrtuljak. Nakon svega što smo pratili, snimali u onom starom vrtiću, u onim prostorima, kakav je osjećaj zapravo doći ovako lijep novi prostor? Pa evo, lijep je osjećaj, jako nam je drago, nakon puno godina mi smo dobili novi vrtić, novu zgradu po svim pedagoškim standardima. Jako smo uzbuđeni, danas nam je prvi dan, svi smo veseli, evo, pripremali smo sve. Djeca su jako vesela, radoznala, evo, čeka nas puno aktivnosti, imamo jako puno ideja, do sad smo inače bili onako dosta aktivni, tako da sad ćemo biti još više.
Upravo to, bili ste aktivni i snalazili ste se i u onom starom manjem puno prostoru. Sada kad imate vlastitu zgradu, nekako vjerujem da je puno ideja. Što nas zapravo očekuje od planova, od aktivnosti, kako djeca provode dane u vrtiću, odnosno kako će provoditi u novom vrtiću? Pa evo, normalno 10-satni program kao i do sada. Imamo u planu puno sadržaja, s obzirom na epidemiološke mjere, malo nas to sada, malo nas je to zaustavilo. Mi imamo i kraće programe, planiramo uvesti integrirane programe, znači tu je engleski jezik gdje su kolegice educirane za to, odgojiteljice, imamo u planu verifikaciju sportske radionice, znači gdje je isto kolegica educirana za sport, imamo u planu, evo sad smo na nekim pregovaranjima oko STEM radionice, evo ja jako puno folklor, tako da imamo sad dvoranu, možemo raditi što god, imamo puno izložba, radit ćemo puno izložba, kronologiju spremamo, znači kako je nekad Mrčana imala vrtić, koje sve zgrade smo imali, objavili smo na našoj Facebook stranici da oni koji su nekada bili u vrtiću da nam šalju slike, fotke, tako da evo prikupljamo, tako da možemo izložbu napraviti, puno ideja, evo. Vidim nekako dok pričate cijelo vrijeme i vama osmijeh na licu, vjerujem da je i za vas ovo veliko zadovoljstvo biti ravnateljica jednog ovakvog vrtića i onda moć zapravo sve te ideje provesti u djelo koje imate. Pa kažem vam, evo, uzbuđena sam danas, svi smo stvarno veseli i zadovoljni, nekako kad, to nam je san, znači san kojeg smo čekali dugo, ja sam evo tu 20 godina, dvije različite zgrade, sad je ovo treća, nova. Evo, stvarno smo jako zadovoljni. Evo, zahvaljujem prvenstveno načelniku koji je vidio potrebu, zna za naš rad, naše aktivnosti, što nam je on omogućio ovako zgradu i svi ostali. A kako bi proslavili otvaranje nove zgrade vrtića, početak proljeća te obilježili akciju za sadi drvo ne budi panj, i mališani dječjeg vrtića Vrtuljak posadili su zajedno s ravnateljicom, odgajateljicama i načelnikom stablo jabuke. A zašto danas baš sadimo jabuku? Šta vi mislite? Zato je vjetro bolje. I to, ali još nešto. Zato je idemo na vrtić. Bravo, i to prvi dan, jel da? Prvi dan smo u novom vrtiću i da zapamtimo. Naravno, uvijek nas zanima što o tome misle i kažu oni najmlađi. Ja se zovem Jakov i imam 6 godina. Jakov, jel ti meni možeš objasniti, di ste vi danas to došli u vrtić? U novi vrtić, u Mapčani i je... Si ti znao da će biti novi vrtić? Da. A di ste bili do sad? U starom vrtiću. U starom, pored škole, u školi, je tako? Da, i sad će se ti vrtić učiniti tamo prolaz i onda će tamo biti škola. I onda kad mi pođemo u školu, ćemo pođeti u školu gdje nam je bio prvi vrtić. Kako je to slatko, šta ne? A reci ti meni, što ti se čini ovaj vrtić ovako novi, šta nije lijep? Da. Kakav ti se čini? Ajde, opiši mi malo kako to izgleda unutra. Nisam ja bila tamo kod tebe. Izgleda unutra, ima puno mava, ima igračka, ima lobetne, ima tamo ima unutra, ima i WC. I WC ima, ajme. A je lijepo sve to ima? Da. Je ljepši od starog vrtića ili nije? Malo da. Ali stari vrtić je bolji jer je ima 2 sobe i si mogla poj po škalami, a ovdje u novim vrtiću imaš samo 1 sobu i ne možeš poj po škalami. A šta nije fora kad nemaš škale, pa onda je velik jedan otvoren prostor pa ne možeš pas po škalami? Pa da, ali u starom vrtiću imamo malo škala, to ćemo mi brzo riješiti. Hvala ti jako puno. Ja sam Ena i imam 6 godina. Ena, ja sam shvatila da se vi danas u novom vrtiću, jel da? Da. Kako se tebi sviđa novi vrtić? Jako je lijepi. Što ti je najljepše? Najljepše mi je da su svi prijatelji s nama i da nisu svi otišli u leptiriće, jer jedni naši prijatelji mlađi su išli u leptiriće. Sad ste svi zajedno?
Ti malo manji su išli u drugu prostoriju, a mi smo sad u jednoj, di smo samo preškolarci i manji. Onda imate više mjesta? Da. Wow. A šta još imate u novom vrtiću? Imamo puno igračka. Što nije to dobro? Da. A reci mi, ja sam primijetila da smo mi danas i sadili nešto. Zašto smo to sadili? Zato jer je prvi dan proljeća. I malo da proslavimo to što smo ušli u novi vrtić, jel da? Da. A šta smo posadili? Stablo jabuke. Jel voliš ti papat jabuku? Da. I onda kad narastete, hoćete imati tu jabuku ispred vrtića? Ili ćete to sad u vrtiću papat? Koliko je treba da izraste ta jabuka? Ja mislim 2 mjeseca. I onda ćemo papat jabuke? Da. U svakom slučaju, novi prostor omogućit će bolje i sadržajnije aktivnosti vrtića, a tome će pridonijeti i nova oprema. Taj predivan novi vrtić moći će pohađati 72 djeteta. Novi vrtić može se pohvaliti velikim prizemljem, u kojem će biti smještene 2 vrtićke i 2 jasličke skupine. A osim prostorija gdje će boraviti vrtićka djeca, nalazi se tu i kuhinja, sanitarni čvorovi, uredski prostor te drugi pomoćni prostori. Ono što je najljepše čim se uđe u vrtić, primijeti se veliki ulaz, odnosno multifunkcionalni prostor u kojem će se zasigurno moći održavati mnoge aktivnosti i događaji. Pa vjerujemo da ćemo uskoro tamo posjetiti i možda neku dječju izložbu, priredbu ili predstavu. A odgojiteljicama, ravnateljici te posebice djeci želimo ugodan boravak u novom vrtiću. U utorak se u prostorijama Pazinskog dječjeg vrtića Olga Banu održala predstava Domaće od malih nogu, te je djeci prikazan istoimeni animirani glazbeni spot. I predstava i spot namijenjeni su djeci vrtićkih skupina te polaznicima nižih razreda osnovne škole, a naravno sa ciljem edukacije te poticanja zdravih prehrambenih navika od najranije dobi. Aktivnosti se provode i financiraju iz projekta Domaće od malih nogu, koje GLAG Središnja Istra provodi u suradnji s ostalim istarskim LAG-ovima. A o tome nam je više rekao i predsjednik LAG-a Središnje Istre, Renato Krulčić. Projekt je krenuo u realizaciju u travnju 2019. godine. Naravno da je prethodilo tome velika priprema i uključivanja sva 4 LAG-a sa područja Istarske županije. Nakon prihvaćanja strategije i dodjele sredstava od strane Ministarstva poljoprivrede, krenuli smo u realizaciju projekta koji je vrijedan oko 700.000 kuna i kroz 2 glavna segmenta smo provodili cijeli taj projekt. Prvi je bio kroz Zavod za javno zdravstvo, gdje smo napravili strateški dokument, okvir, gdje smo uskladili ponudu i potražnju domaćih proizvoda koje treba plasirati na područje naših predškolskih i osnovnoškolskih ustanova. Poljoprivrednici su vrlo dobro reagirali, a sa predškolskim ustanovama, odnosno obrazovnim institucijama, odradili smo onaj dio koji se tiče nabave, gdje u biti postoji najveći problem u distribuciji domaćih proizvoda trenutno prema, znači, našim ustanovama. I drugi dio projekta koji smo provodili kroz edukaciju od, znači, samih kuharica u obrazovnim ustanovama, ali i roditelja na Gortanovom Brijegu, gdje smo isto tako polučili vrlo, vrlo veliki interes i roditelja i djece i naših djelatnika za primjenu naših domaćih svježih namirnica u, znači, našim obrazovnim ustanovama. Nadam se da će projekt odlično saživiti, da će imati i ponudu i potražnju i da će naša djeca u budućnosti jesti zdravu domaću hranu. O projektu smo doznali više od same voditeljice projekata u LAG-u Središnje Istre, Tamare Legović. Iz projekta smo imali cijeli niz edukacija koje smo proveli kako mi, tako i ostali LAG-ovi na svojem području, tako da smo imali edukacije sa roditeljima, edukacije sa kuharskim osobljem, edukacije sa poljoprivrednicima i edukacije sa djecom. Znači, osim ovih predstava i videospota koje smo mi danas napravili, imali smo sadnju voća i povrća, video sa posjeta OPG-ovima i razne druge aktivnosti.
ova predstava i video spot su zapravo napravljeni na način da se nadovezuju jedan na drugi, a namijenjeni su djeci predškolskog uzrasta i nižih razreda osnovne škole. Tako da osim danas u Pazinu ovdje u vrtiću imamo još i znači, igranje predstave u školi, u Pazinskoj školi Vladimir Nazor, te u Poračkoj školi Finida i dječjem vrtiću Radost. Predstave su osmišljene tako da na jedan edukativan i zabavan način zapravo progovara o svim ovim važnim temama koje su nam se provlačile kroz projekt, znači važnost domaće i lokalne prehrane, znači porijeklo domaće hrane koja možda ne izgleda uvijek bolje od one u supermarketima, ali je jednako tako zdrava, ako ne i zdravija, tako da želimo djeci usaditi to od malih nogu. Pa djeca naša draga, slijedi pjesma našeg laga. Mi predstavit ćemo sada, ća ne jedete baš rada. Ono ća naši stari rade, domaće biljke u vrtu sade. Za papriku, luk i češnjak, možda mislite da su bljak. Ali svaka pametna glava zna da domaća hrana je zdrava. S nama zdravlje uvijek štima, jer smo puni vitamina. Zaplešite sad s nama. Ma nije uopće problem zapamtiti ovaj refren. Domaće, domaće, domaće. Domaće, domaće, domaće. Domaće biljke smo mi, pojedi nas sad i ti. Domaće, domaće, domaće. Domaće, domaće, domaće. Domaće biljke smo mi, pojedi nas sad i ti. Patlođan, krumpir i mrkva nisu nikakva frka. Pomidor, plitvu i grah, jesti nek te ne bude strah. Kada želiš biti jači, uzmi ti špinat domaći. Kad si bolestan samo vići, mi u pomoć ćemo stići. Joj, to voća slatki je glas. U jagodi breskvi šljivi, puno korisnih tvari živi. Jabuka, smokva, kruška, u njima zdravlje šuška. A domaći žuti limun, C vitamina je pun. Domaće, domaće, domaće. Domaće, domaće, domaće. Domaće biljke smo mi, pojedi nas sad i ti. Domaće, domaće, domaće. Domaće, domaće, domaće. Domaće biljke smo mi, pojedi nas sad i ti. Mljac! A ipak, koliko djeca vole papati zdravu i domaću hranu, odlučili smo doznati od ravnateljice vrtića Vesne Rusijan. Mi smo kao ustanova u ovaj projekt uključeni od samoga početka i zaista je to, ja mislim, jedna od kvaliteta ovoga projekta, što je on nastao uvijek u suradnji sa onima koji projekt apliciraju na sredstva i onih koji će biti korisnici toga projekta. I ono što je meni bitno, to je da se ideje koje LAG promovira su ujedno i bitne zadaće naše ustanove. Znači, dvije ključne bitne pedagoške zadaće koje mi ustanovi imamo jesu živjeti zdravo i u okruženju sa našim neposrednim prirodnim okruženjem. Dakle, te dvije bitne stvari koje mi promoviramo u svakodnevnom radu naše ustanove zaista su u vezi sa ovim projektom Domaće od malih nogu. Kako smo mi središnja Istra i kako pokrivamo 7 općina središnje Istre u kojoj su zapravo i područni vrtići naše ustanove, kao i grad Pazin, mi zaista živimo u doticaju sa domaćom hranom, živimo u doticaju sa proizvođačima te domaće hrane i zaista njegujemo lokalno, njegujemo zavičajnost i nama je bitno da se omogući jednostavna dostava hrane koju proizvode ljudi sa naših sela i da mi zaista to što je lokalno proizvedeno i što je sezonsko jedemo u našem vrtiću i idemo u smjeru da se educiramo, da i naše kuharice, pa i djeca i roditelji uz pomoć stručnjaka saznaju kako domaću hranu mogu brzo, kvalitetno i jednostavno pripremiti. Znate šta, u Istri, a tako i u drugim ustanovama i vrtićima i školama, pogotovo zato što se zapravo prehrambene navike dosta u vrtićima odgajaju, je potpuno normalno da se jede domaća pašta.
Mislim, još ako se tome doda domaća salata i domaća juha, to je nešto što i djeca jedu kod kuće. Ono što mi želimo ovim projektom promovirati, to je da se još neke zdrave namirnice, pogotovo povrće, učine redovitim sastavom jelovnika i kod kuća. U vrtiću je to moguće, jer kad se jede zajedno, onda se jede sve, a doma moramo pomoći roditeljima da i oni nauče da je potpuno normalno jesti i patlidžan kojeg ćete vidjeti u ovoj predstavi i pomidor kojega volimo pogotovo na šalšu, a i druge domaće proizvode, dakle povrće, koje bi trebalo biti što više zastupljeno u dječjoj prehrani. Znači, vrlo je važno onda ta suradnja s roditeljima da se to u vrtiću nastavi kod kuće. Tako je. Mi smo imali radionice domaće od malih nogu na koje su se lijepo odazvali naši roditelji, pa su zajedno sa kuharom Skokom i oni kuhali, osim što su kuhale naše kuharice. A evo, ako nam prođe ovo epidemiološko vrijeme, mi smo isplanirali zajedno sa Lagom da ćemo i sa djecom kuhati u vrtiću, da ćemo dakle pripremati tu domaću hranu od domaćih namirnica, pa ako nam situacija to dopusti, onda ćemo to i realizirati. Jeste shvatili da su ova sad voće i povrća bez boje? Je li tako? Nekako su, neka su nacionalne. Ali nemojte mi to reći, lijepo zamislite sada najdraže boje. Jel može? Znači, koje su ova najdraže boje? Crvena, crna, ona crna, već plava, zelena. Nemojte mi reći. Samo zamislite, lijepo ovako zatvorite oči i zamislite boje. Okej. Okay. Jeste? E, sada ću ja pokupiti iz vaših malih, velikih mozgova boje. I ubacio sam ih u knjigu. Hoćemo vidjeti? Čiribu, čiriba, neka knjiga bude puna boja. I vidite šta smo uspjeli? A, uspjeli smo stvoriti boje, odnosno svo voće i povrće je obojano. Vi me baš ne volite jesti. I to nisu za mene dobre vijesti. Ali sigurno ćete jednoga dana zavoljeti i ukus patlidžana. Ispričavamo se, gospodine patlidžan, što vas smetamo na ovaj sunčani dan. Jeste li dobro? Kako život ovdje gore? Mislite li možda otići na more? Prijatelju dragi moj, ja previše volim kažunić svoj. Nije me volja ići do mora i sjediti u hladu ispod bora. Ovdje mi je puno bolje nego u gužvi tamo dolje. Ja sam Alen Lorencin, glumac ove predstave i redatelj, tako, scenograf, kostimograf, svašta nešto. Domaće od malih nogu, domaće je zdravo, nekako je to ono ušlo u glave možda svih mališana koji su danas gledali. Što je zapravo poruka ove predstave, o čemu ona govori? Pa poruka je da u biti u današnje vrijeme, a u biti u svim generacijama djeca ne jedu toliko često voće, a kamoli povrće. I, a kamoli domaće u današnje vrijeme. Tako da poruka je u biti da djeca čim više konzumiraju voće i povrće, i to od lokalnih proizvođača, OPG-ova, i da jedu ono što raste u njihovom okruženju. Je li bilo teško osmisliti neku predstavu koja će zapravo djeci približiti ono što oni znaju? U principu oni znaju da treba to jesti, ali ipak možda ne bi. Pa nije ono, prepustio sam se nekakoj ono, inspiraciji koja je dolazila na način da ajmo radimo nešto pozitivno, nešto dobro za dicu, za tu nekako lokalno stanovništvo koje se muči i bavi sadnjom i kopanjem te naše istarske zemlje. I to je samo iz sebe došlo. Došla je ta predstava u Rimi koja je u biti na kraju, evo, mi se čini da je dobro prihvaćena. Kroz predstavu ima tu, znači, postoji kostur predstave, a ja kao mađioničar koji stvara imam tu jedan dio te improvizacije gdje mogu onda sa djecom komunicirati. I onda sam već u tih par pitanja s njima vidio da kuže o čemu se radi, da je doprlo do njih i da na neki način uživaju, a pogotovo u tom nekakvom refrenu koji smo išli da se ponavlja kroz cijelu predstavu i da puno puta ga oni čuju, koji ide domaće, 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 biljke smo mi, pojedi nas sad i ti.
i mislim da uz tu koreografiju koju smo osmislili da je to doprlo do njih, a vidit ćemo, sutra će nam tete reći da li kad su došli doma su pojeli malo patlidžana, pomidora ili neku jabuku. Hvala puno. Hvala vama. Ja imam 5 godina i zovem se Korina. Ja imam 4 godina i zovem se Katija. Katija i Korine, vi ste seka, je tako? Da. Recite mi, jel vi volite doma papat zdravo? Da. Šta ti voliš najviše, Korina, papat? Jagodu. Jagodu? A koje sve voće znaš da je zdravo? Jabuku, pomidor i patlidžan. A ti, Katja? Ja volim najviše jabuku. Dobar dan, ja sam jabuka. Kakva jabuka, kakva je to sorta? To je vrlo, vrlo zdrava sorta koju morate jesti svaki dan da vam doktor ne dođe u stan. Vi sigurno znate, jel vas djeca jedu redovito ili ne? Naravno, djeca jako vole jabuke i zato sam ja danas ovdje da shvate i oni koji možda ne vole kolika je važnost jabuke. Hvala. Molim. Ja sam ipak čula da nešto manje vole patlidžana, jel tako? Pa da, da, to je nažalost istina. A ovu priliku ću iskoristiti da kažem svoj djeci, pa i da podsjetim one odrasle da sam ja patlidžan jako dobar za probavni sustav. Znači moramo i patlidžan, jes ne smemo ga zanemariti. Da, da, znate kako ja najviše volim kad me mame spremaju? Kako? Kad me spohaju. To je tako dobra kombinacija i stvarno poslije takvog obroka pa to ima da zdravlje bude pravo junačko. Odlično, hvala vam puno. I tu šećer na kraju, odnosno nije šećer, imamo... Pomidor. Pomidor je jako važan za srce. Koga bude jeo imati će srce jako. Možemo ga jesti uz neku salaticu, na primjer, i tako. Vole li djeca pomidore? Pa, više vole voće i zato sam ja ovdje kako bi me jeli što češće. Hvala vam puno, zdrava ekipa. Molim, pozdrav! Pozdrav! Dragi naši najmlađi, nadam se da ste i danas uživali s nama, ali i ponešto zanimljivog naučili. Šaljemo vam veliki pozdrav sve do sljedeće nedjelje, kada se ponovno gledamo u 17.30 s nekom drugom temom. Ukoliko ste neku od naših emisija propustili, možete pogledati i na našem YouTube kanalu ili portalu tvnova.hr. Do sljedeće nedjelje još jednom, veliki pozdrav!